Čas je toplo, pa čas je hladno. Pa je opet toplo i onda opet hladno. I kako se na kraju odjenuti? Teško je i nama, a kamoli klincima koji ovisi o našim željama. Univerzalni je odgovor, odjenite ih slojevito. Kod manjeg djeteta se radi znači obično o bodiću, štramplicama i nekoj garniturici, odnosno gornjem sloju garderobe, majčici, hlačicama. I zatim preporučujemo da se stavi dijete u kombinezon, odnosno skafander. Kod većeg djeteta preporučujemo znači da garderoba ipak bude prilagođena njegovoj tjelesnoj aktivnosti, da ne bude niti pretjesna, da ga sputava u toj tjelesnoj aktivnosti, niti prevelika, da ga na neki način da mu ne omogućava sigurnost i stabilnost prilikom pokreta. Iako Noa još nema ni godinu dana, Lorena se naučila na slojevito odjevanje, ali i svlačenje. Dignemo se recimo u 9 i onda nam je do 10 oblačenje, hvatanje po stanu, znači štramplice, body. Onda se među vremenu vjerojatno nešto bavi u pelenu, pa skidaj opet, pa vrati hlačice, majica, čarapice na štramplice ako je vani hladnije. Oblačenje mora biti prilagođeno vremenskim uvjetima i dobi djeteta. Nije isto ukoliko je dijete maleno i vozi se pretežito u kolicima ili ukoliko imamo pravog hodača, odnosno trkača. Kao manji da, puno više je bio zabundan. Imao je ove razno razne, te kako ga zovemo, medvjedićine jednodijelne kombinezone. Naravno, mala beba, više se bojiš, prvo dijete, panika. Ali obzirom da je jako dobro odreagirao kad je bio manji na zimu, mislim definitivno da ove smo počeli ga manje oblačiti. Ali naravno pritom uvijek sa sobom nosimo nešto duplo, ako ništa drugo barem dekicu. Naravno, trči, uznoji se, pa uvijek bolje imati nešto pri ruci. Ukoliko se radi o manjem djetetu, poželjno je znači ponijeti sa sobom nekakvu rezervnu dekicu i provjeriti u nekoliko navrata da li je djetetu prehladno ili pretoplo. Sve o svemu tijekom zime od viška glava ne boli, jer uvijek je lakše svući nego li panično tražiti čime utopliti svoje najdraže.